i poslanik alejhiselam nikad nije slagao. Sjećate se, to je primjer koji ću također želim spomenuti. Ebu Sufija, koga sam malo prije spomenuo, odlazi kod cara Heraklija, koji ga zove kod sebe da ga pita o Muhammed alejhiselam. Ebu Sufija, nevjernik u to vrijeme. Pita mu kakvo je porijeklo Muhammedov. On kaže iz čestite porodice. Da li je Muhammed alejhiselam nekada slagao? Kaže Ebu Sufjan, poželio sam da sam čuo Muhammed alejhiselama da je ikada slagao, da bi tad mogu kazati jest laži. Kaže, kazao sam, on ne laži. Da li se broj muslimana povećava? Kaže, svakim danom je sve veći broj. Da li neko odustaje nakon što prihvati islam? Kaže, niko ne odustaje. Kaže car Heraklije, tada vladar Bizantije, ako je istina to što kažeš, Muhammed će osvojiti ovo mjesto na kojem ja danas stojim. Jer vjeru koju jedan put uhvati, on je ne ostavlja, i te vrijednosti mogu rezultirati samo pobjedom. Zapamtite da svojim ponašanjem, svojim odnosom prema starijima, svojim odnosom prema mlađima, prema obavezama koje imamo u životu, mi pokazujemo koliko smo muslimani, koliko smo sledbenici Muhammeda alejhiselam. I to je nešto na čemu mi moramo insistirati u svom životu.